Mirza, hvala što ste gost sportskog magazina Al Jazeera. Evo, nakon gotovo decenije odsustva sa rukometnih terena i sportske mirovine, moram na početku da pitam čime se Mirza Džoma danas bavi i kako provodi svoje dane. Da li je dosadno, da li nekad nedostaje sportski teren? Pa evo, sad je trenutno prvi mjesec januar u igri, sad je Evropsko prvenstvo, sigurno nije dosadno. Naravno da se svi mi bivši tu i tamo uključimo na neki način u rukomet. Međutim, normalan život je totalno van rukometa, obiteljski čovjek, dvoje djece, zaposlen, puno posla, obiteljska situacija odlična, savršena i malo po malo naprijed. Jako mi je drago to čuti. Evo, možemo sada i prijeći na te rukometne terene, barem ono što ste spomenuli na početku, a to je Europsko rukometno prvenstvo koje se upravo igra. Vjerujem da ste pratili sve ono što se dešava i naročito hrvatsku reprezentaciju s kojom ste proslavili svoje ime i ime Hrvatske. Kako vam se čini Hrvatska? Da li je ovo neko pozitivno iznenađenje za vas? Da li Hrvatska ide u onom smjeru dobrom da bi u naredni deceniju bili navijači sigurni da imaju dobru reprezentaciju? Ta tranzicija se dešava upravo u timu. Da li je ona vama dobra? Evo, dobro ste rekli. Tranzicija je po meni već napravljena. Mislim da je to ta generacija koja može napraviti neke ozbiljnije rezultate. To su sve igrači koji već imaju ovi mlađi iza sebe 2-3 godine Lige prvaka i mislim da je ovo prvenstvo koje će pokazati realnu sliku Hrvatske. Počeli smo jako dobro protiv izrazitih favorita Španjolske. Smo odigrali vrhunsku utakmicu, maltene na granici savršenstva. E sada, ono što se dešava na rukometnom terenu jeste veliki broj navijača u Njemačkoj što smo vidjeli. Pogotovo ona prva utakmica, vidjeli smo nekih 70.000 ljudi, što je rekord za rukometne duele. Ljudi su dobro organizovali prvenstvo i vidjeli se to da zaista izgleda lijepo. Ali generalno, po vašem mišljenju, u kojem smjeru ide rukomet kao sport? Da li ide u pravom smjeru, da li pravi neki progres ili stagnira ili čak nazaduje? Pa u nekim segmentima naravno da napreduje. To prvenstveno mislim na skandinavske zemlje plus Njemačka i Francuska i par pojedinačnih klubova sa istoka, gdje uračunavam i nas, dva Mađara, Hrvatska, imali smo makedonskog predstavnika koji je osvojio nedavno Ligu prvaka. Tu smo dobri, međutim, sama srž rukometa mislim da nazaduje, mislim da moramo podhitno uvesti dva ključna pravila, to je ograničanje vremena i smanjiti na neki način utjecaj sudačkih odluka, znači nekakve subjektivne sudačke okolnosti. To se mora ukinuti. U Našicama ste bili, nedavno sam vidio, i sa vašim nekim od saigrača iz one čuvene reprezentacije. I tamo ste donijeli neke zaključke oko toga šta bi vi mijenjali u rukometu kao sportu. Evo, vidjeli smo da je nogomet kao najjači sport na svijetu izvršio u protekloj deceniji niz nekih rješenja uvođenjem videotehnologije, povećavanjem broja izmjena. Šta bi vi konkretno promijenili u rukometu? Eto, kako, na koji način suzbiti te sudačke odluke da one budu, smanjene na minimum greške? Dvije osnovne stvari. Šta je to probijanje i ograničiti napad na 35 sekundi, 40, 30, 45. To je možda stvar rasprave. Dignuta ruka u rukometu je u pravoj utakmici možda ključna stvar. U dva napada od 60. To samo oni koji su direktno uključeni u to mogu osjetiti. 100 puta smo se, bez obzira ko, svi osjećali zakinuti u nekim situacijama i mislim da se to mora u bliskoj budućnosti uvesti. Ponovo ću se vratiti na vašu karijeru, a to je činjenica da imate zaista bogatu riznicu medalja u svojim vitrinama. Ima tu olimpijskih, ima svjetskih, evropskih, Lige prvaka, gotovo sve što se moglo osvojiti. A nakon kada sada sa ovog odmaka od preko 10 godina u sportskoj mirovini, da li se nekad desi da za nečim žalite, da vam nešto nedostaje, da vam je krivo što niste uspjeli ostvariti? Teško pitanje, ali nekako moje shvaćanje života je da uvijek pogledaš oko sebe, pa šta si ti napravio, i uvijek se završi da sam presretan sa svim što mi se dogodilo u životu.
Uvijek se može naći nešto za šta bi mogao žaliti, ali generalno i po prirodi sam čovjek da tokom vremena sve ove loše stvari odbacuje, neuspjehe kojih je bilo kroz karijeru sigurno puno više nego uspjeha, a na kraju ti ostanu te medalje, zaboraviš i ozljede i promjene klubova i seljakanja i loših formi i dana nespavanja prije utakmice, ono kad se treseš, na kraju ostane samo ono dobro usjećanje. Na početku ovog razgovora spomenuli ste da živite porodični život, bavite se privatnim poslom, no da li se nekad javi želja za povratak na sportski teren, generalno kakve su ambicije Mirze Džombe u narednim mjesecima? Pa evo, sigurno je iz moje perspektive da operativno neke funkcije u sportu neću preuzimat. Međutim, u tijeku je, u stvari postignut je dogovor oko ulaska na vašu stranu, znači sa druge strane kamere. Namjeravam se u sljedećem par mjeseci, godinu dana baviti sportskim novinarstvom. Evo, za vas ekskluzivno, za Al Jazeeru. Neuspjeh prvaka sa Marijom Stanićem, koji je nažalost postavio tako visoke kriterije, ali se okrenuo ipak sportu u naturi, tako da nastavljam drugu godinu umjesto njega i na neki način to je sportska emisija. A vidit ćemo kako će to ispasti. Ja sam oduševljen, to zaista sjajno zvuči. Mislim da je to veliki benefit za gledaoce, jer u toj emisiji su mogli čuti samo snažne poruke sportista. Ja vam želim puno sreće u tom projektu i veliko hvala što ste govorili za sportski magazin Al Jazeere. Puno hvala.